Pozdrav svima youtuberi, u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da upalite speed hack u vašoj željenoj igrici. Prvo uđete u cheat engine, znači, i onda uđete u željenu igricu. Ja sam primjer u torrent, to je sam primjer, i minimizirate ga i onda odete na ovo ispod file, odaberete se, vam će doći neka igrica, a vi tu na igricu odete, ja ću otići na torrent, open, i kliknete na enable speed hack, označite tu, sačekajte malo i ovdje sebi koliko hoćete. Na primjer, ako igrate samp, onda više od 100 ne možete stavljati, ili 50, a to što će vas kikovati. I to bi bilo to, znači samo koliko hoćete izaberete se, budete apply, evo naprimjer 500 apply. Dobro, sad ne vidite pošto ne skidam. I to je bilo to uglavnom. Hvala što ste gledali ovaj tutorial, nadam se vam pomogao. Gledajte moj sljedeći klip, naravno lajkujte naše stranice, šaljite na zid ili u inbox ako vam nešto treba na stranicu i subscribeujte moj kanal. Kobrin, ćao.